Vile i vilenjaci, vještice i čarobnjaci, kraljevići i kraljevne, patuljci, čudesna bića, čarolija, neobični predmeti, nestvarni događaj. I za 7 gora, i za 7 mora, u začaranom dvorcu, rodila se bajka. U svojim je čudesnim rečenicama udomila mnoge čarobnjake, vile i vilenjake, vještice i patuljke, razmažene kraljevne i hrabre kraljeviće, ali sasvim obične, stvarne djevojčice i dječake. U sebi čuva i mnoge neobične, začarane predmete. Svjetiljku, štapić, cipelicu ili možda jabuku. U bajkama otkrivamo borbu dobra i zla i veselimo se njezinom sretnom završetku. Bajka je književna vrsta u kojoj se čudesno i nestvarno isprepliče sa stvarnim i zbiljskim. Najčešće govori o borbi dobra i zla i završava sretnim završetkom.